Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate vijesti Mreže TV. U Zaboku je uz prisustvo mnogobrojnih uzvanika te članova obitelji ispred zgrade policijske uprave Krapinsko-Zagorske otkriveno spomen obilježe šestorici pripadnika policijskih postrojbi koji su u Domovinskom ratu položili svoje živote na oltar domovine. Spomen obilježe poginulim pripadnicima policijskih postrojbi u Zaboku su otkrili članovi njihovih obitelji te ministar unutarnjih poslova. Danas smo otkrivanjem spomenika šestorici poginulih policajaca, branitelja, Zagoraca u Domovinskom ratu odali počast njima, njihovoj žrtvi, ali odali počast policiji koja je bila prva organizirana sila koja je mogla i bila u stanju suprotstaviti se na samom početku Domovinskog rata punobrojnijem agresoru. Policijske postrojbe su bile prve koje su počele braniti Hrvatsku na njenom čitavom području. Nema potrebe govoriti o tome što je značilo napustiti Zagorski dom i otići braniti Hrvatsku nekoliko stotina kilometara od svoje kuće. To su ljudi bez kojih danas Hrvatske države ne bi bilo i koji su opet pod vodstvom pokojnog predsjednika i utemeljitelja moderne Hrvatske države dr. Tuđmana napravili to da danas možemo imati Hrvatsku državu. U Domovinskom ratu je sudjelovalo preko 11.000 branitelja s područja Krapinsko-Zagorske županije, od kojih je veliki dio prošao kroz policijske postrojbe. Teško je govoriti o takvim trenucima, međutim, kao što sam rekao u samom govoru, preko 11.500 zagorskih mužih su krenuli u obnovu domovine, među prvima zagorski policajci, najbolji od njih su ostavili svoje živote i položili svoje živote za slobodnu i neovisnu Republiku Hrvatsku. Među njima je ovih naših šest zagorskih policajaca, naših šest zagorskih vitezova. Na svima nama je zadaća osigurati dostojan život članovima njihovih obitelji kako bi zajednički gradili zemlju za kako su se oni borili. Na nama je, koji smo dobili povjerenje ljudi da vodimo gradove, županije, državu, da stvorimo uvjete za život njihove djece, da ovdje mogu naći posao, da ne moraju odlaziti u inozemstvo i da bude nam država onako kakvi su oni sanjali kad su krenuli na ratišta. Postavljanje ovog spomen obilježja pokrenuto je na inicijativu djelatnika policijske uprave Krapinsko-Zagorske. Drugo što bih htio se zahvaliti bivšem načelniku policijske uprave Krapinsko-Zagorske županije gospodinu Bukiću i svim djelatnicima policijske uprave koji su pokrenuli ovu inicijativu, koji su sami skupljali dobrovoljne priloge da bi se ovaj spomenik danas ovdje postavio. A naravno da smo se mi kao županija uključili i isfinancirali vjerojatno negdje oko 2/3 spomenika i bila mi je čast i kao županu i osobno kao branitelju da se županija na taj način mogla uključiti. Poginuli pripadnici policijske uprave Krapinsko-Zagorske su Vlado Kolar, Dragutin Ljubić, Nikola Markovina, Daniel Puhek, Tomica Stubičar i Vladimir Tomašić. Slava im! U povodu Dana policije i blagdana zaštitnika policajaca Svetog Mihovila u prostorijama Sisačke interventne policije održan je svečani prijem, nakon kojeg su kod središnjeg križa na gradskom groblju Viktorovac položeni vijenci i zapaljene svijeće. U spomen na sve poginule, umrle i nestale hrvatske redarstvenike u Sisačkoj katedrali služena i sveta misa. Čestitajući kolegicama i kolegama Dan policije i blagdan Svetog Mihovila, načelnik policijske uprave Sisačko-moslavačke Luka Pešut pohvalio je dosadašnji rad policije i naglasio kako će kao novi načelnik ove policijske uprave nastojati da rezultati budu još i bolji. Zatekao sam u ovoj policijskoj upravi izuzetno dobro stanje, što znači da je moj prethodni gospodin Rašić sa svojim suradnicima vodio ovu upravu u pravcu u kojem je to i zacrtano sa svim našim planovima koje dobivamo od Ministarstva unutarnjih poslova. Naravno da uvijek ima prostora za više, bolje i moja želja, moj cilj zbog kojeg sam se ovoga i prihvatio je da još više stanje poboljšamo koliko je god moguće, poglavito na zaštiti onih najosjetljivije populacije, a to su djeca u prometu, starije osobe, a po pitanju kriminaliteta, odnosno
po pitanju organizirane korupcije i slično tome, poglavito ćemo se usmjeriti na dolazeće razdoblje gdje smo vezani za Schengen i gdje moramo osigurati najbolju moguću zaštitu na našoj granici, a znamo da graničnog dijela na ovoj policijskoj upravi ima otprilike 207 km. Biće zahtjevan posao, ali sa ekipom koju sam zatekao, ja sam uvjeren da ćemo ostvariti pozitivne rezultate. Čestitku je u povodu njihovog dana svim policajcima uputio i sisačko-moslavački župan Ivo Žinić, izrazivši zadovoljstvo dobrom suradnjom, kao i dobrim pokazateljima sigurnosti na prostoru policijske uprave Sisačko-moslavačke. Svakako, naša županija je jedna od najzahtjevnijih županija po pitanju pogotovo granične sigurnosti, duga granica, s druge strane veliki izazovi i to je nešto što u budućnosti moramo promišljati. Sigurnost unutar same županije je izuzetno dobra, to pokazuju rezultati i izvješća koje je podnio bivši načelnik Rašić, a i vjerujem da ćemo to stanje još unaprijediti, poboljšati i pogotovo u onom dijelu što je novi načelnik rekao u preventivi. Evo, to je naša zajednička želja i vjerujem u dobru suradnju i župana, svih službi, svih policajaca, naravno i svih čelnika jedinica lokalne samouprave, ali i svakako svog stanovništva. Na obilježavanju dana policije, policijske uprave Sisačko-moslavačke, nazočili su i brojni gradonačelnici, načelnici gradova i općina s područja županije. U povodu Dana grada Bjelovara i bjelovarskih branitelja organiziraju se mnoga događanja, a kao uvertira u proslavu održano je tradicionalno druženje sadašnjih i bivših čelnika grada. Od 1993. do 2017. godine Bjelovar je promijenio 5 gradonačelnika. Prvi od njih bio je Josip Kurtak, a slijedili su ga Boris Kudumija, Josip Heged, Đurđa Arlešić i Antun Korušec. Od lipnja 2017. godine dužnost gradonačelnika obavlja Dario Hrebak, koji je povodom nadolazećeg dana grada Bjelovara i bjelovarskih branitelja organizirao tradicionalno druženje sadašnjih i bivših čelnika grada. Mislim da je to jedna dobra praksa i ja ću je nastaviti. Tradicija okupljanja bivših gradonačelnika, bivših zamjenika gradonačelnika, predsjednika vijeća, zaslužnih ljudi za grad Bjelovar i za razvoj grada Bjelovara je svakako dobra. Naravno, to je dobro i ja osobno uvijek volim slušati i druga razmišljanja i druga promišljanja, pogotovo na osnovu iskustva, jer ti ljudi su isto u nekim drugim, možda i težim vremenima vodili naš grad i svakako da svaka riječ koja je dobronamjerna ću je prihvatiti. Praksu druženja sadašnjih i bivših čelnika uveo je prije 10 godina Antun Korušec. Ovaj događaj i susret bivših gradonačelnika i rukovodstva grada Bjelovara u prijašnjim mandatima pokazuje da politika nema odiozni karakter, da politika može imati crtu humanosti, ljudskosti, tolerancije i razumijevanja. Uz onaj kurtoazni dio, druženje je prilika i za razgovor o projektima i planovima sadašnjih gradskih čelnika. Volio bih čuti njihovo mišljenje, kako, na koji način, s obzirom na njihovo dugogodišnje iskustvo, bi mi oni možda dali neki savjet vezan uz izvođenje tih projekata. Imamo 4 do 5 projekata, ja sam već govorio o njima u bjelovarskoj javnosti, koji su veliki, tipa kampus, možda eventualno danas, sutra, kompleks zatvorenih bazena, toplovod do grada Bjelovara. Dakle, to su veliki infrastrukturni projekti koji mogu bitno promijeniti naš grad i volio bih čuti mišljenje i onih ljudi koji su grad vodili prije mene. Razgovara se o onom što smo radili u prošlim mandatima i bez ikakvih zapreka, bez ikakvih ograda i onom što bi trebalo u ovom mandatu i u vremenu koje je ispred nas. Tako je iskustvo aktualnoj vlasti, sadašnjem gradonačelniku i njegovim suradnicima samo može koristiti. Posao gradonačelnika naoko izgleda lagodan, no vruća fotelja donosi veliku odgovornost, poručio je bivšim čelnim ljudima grada aktualni gradonačelnik Hrebak i dodao kako je ipak riječ o brizi o 40.000 ljudi koji žive i rade u Bjelovaru. Gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček posjetila je osnovnu školu Komarevu u kojoj je napravljena cjelovita rekonstrukcija školske kuhinje i blagavaonice. Vrijednost investicije je 645.000 kuna, te sada učenici u svim sisačkim osnovnim školama imaju osigurane zdrave i kuhane tople obroke. Radovi na rekonstrukciji prostora školske kuhinje i blagavaonice u osnovnoj školi Komarevo dio su nastojanja grada Siska da za učenike
sisačkih osnovnih škola osigura zdrave i kuhane tople obroke. Zadovoljstvo mi je što od danas u gradu Sisku nema ni jedna osnovna škola bez tople prehrane, bez blagavaone, bez prostora u kojem djeca mogu u miru blagovati. I posebno mi je drago što smo uspjeli sad već i drugu godinu implementirati projekt od njive do škole. Dakle, od svih lokalnih OPG-a otkupljujemo sezonsko voće i povrće, tako da ono što oni uberu u svojim njivama, u svojim vrtovima, naša djeca u školama i vrtićima konzumiraju. Stvarno smo imali jako loše uvjete za pripremanje obroka, uglavnom su se dijelili suhi obroci i ovo je za nas velika radost i veselje što eto naši učenici isto mogu konzumirati kuhane obroke. Kako sam rekla, jako je puno učenika putnika koji dosta dugo ostaju u školi i ovaj kuhani obrok, znači koji je satkan od voća, povrća, žitarica, meda, jako će puno značiti našim učenicima. Drago mi je što evo upravo Komarevačka osnovna škola u godini kada slavi 20 godina od izgradnje može se pohvaliti s ovim i da sad 137 učenika može zaista uživati u svojoj školi. Sada kada je završeno opremanje školskih kuhinja može se krenuti na višu razinu podizanjem standarda te postati prvi grad u Hrvatskoj sa zdravom školskom prehranom, ističe sisačka gradonačelnica. A to ćemo napraviti uz pomoć Healthy Meal standarda koji je prvotno dakle uveden u osnovnoj školi Braća Ribar, gdje se uz naglasak na nekakve tradicionalne recepture i vraćanje zdrave prehrani posebno vodi briga o djeci koji imaju nekakve posebne potrebe u prehrani, bilo da se radi o dijabetičarima, bilo da se radi o nekakvim alergenima. Želja nam je da se što više djece uključuje u školsku prehranu i da evo i na taj način podignemo razinu kvalitete onoga što naša djeca u našim sisačkim osnovnim školama dobivaju. Prvi je to sustav u svijetu koji stvara uvjete za pravilnu prehranu prilagođenu svim potrebama svojih korisnika, a rezultat je višegodišnjeg istraživanja tima nutricionista i ostalih prehrambenih stručnjaka. Podsjetimo kako je ovaj certifikat osnovna škola Braća Ribar iz Siska dobila kao prva škola u Hrvatskoj. Slijedi pregled kratkih vijesti. Skupština Zagrebačkog holdinga na sjednici održanoj prošli tjedan donijela je odluku o opozivu članova nadzornog odbora holdinga Mirsada Srebrnikovića i Ivana Lončarevića. Na istoj sjednici je donesena odluka o izboru novih članova nadzornog odbora na mandatno razdoblje od 4 godine. To su Gojko Bežovan, Ivan Šikić, Ljubo Jurčić, Josip Budimir, Mihaela Grubišić-Šeba i Domagoj Bešker. Tim povodom je na konstituirajućoj sjednici nadzornog odbora Trgovačkog društva Zagrebački holding d.o. donesena odluka da poznati hrvatski ekonomist Ljubo Jurčić obnaša dužnost predsjednika nadzornog odbora. Isto tako je odlučeno da će Nikola Mijatović, dosadašnji član nadzornog odbora, obavljati dužnost zamjenika predsjednika. Inače, Ljubo Jurčić je bivši saborski zastupnik i ministar, doktor ekonomskih znanosti te profesor na Ekonomskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Natječaj za dodjelu stipendija u gradu Sveta Nedjelja za školsku akademsku godinu 2017-2018 za učenike i studente još uvijek traje i otvoren je do 30.10.2017. godine. Stipendija će se dodjeljivati u iznosu od 600 kuna mjesečno za učenike i 900 kuna mjesečno za studente, sa razdoblje od 1.11.2017. do 31.10.2018. godine, sa 11. mjesec tekuće godine u 12. mjesecu tekuće godine. Ove godine u sklopu natječaja bit će dodijeljeno ukupno 50 stipendija za učenike i studente. Sve zapremljene prijave za dodjelu stipendija i popratnu dokumentaciju obradit će povjerenstvo za stipendije koje imenuje gradonačelnik. Osim stipendija, dobre vijesti Svete Nedjelje dolaze i nakon održane 3. sjednice gradskog vijeća, na kojoj je rebalansom proračuna grada Svete Nedjelje osigurano 114 milijuna kuna na rashodovnoj strani, čime će se osigurati dovoljna sredstva za ponavljanje natječaja i realizaciju rekonstrukcije stočara, uređenje školske ulice i parkinga uz gradsko groblje, te za uređenje dječjih igrališta. Izvrsni rezultati Centra izvrsnosti iz engleskog jezika i matematike Bjelovarsko-bilogorsku županiju motivirali su na pokretanje još jednog takvog centra. Riječ je o Centru izvrsnosti iz kemije, koji će s radom započeti već ove školske godine.
Bjelovarsko-bilogorska županija, kao druga županija u Hrvatskoj, 2014. godine krenula je s Centrom izvrsnosti iz matematike. Dobra iskustva dovela su do početka rada Centra izvrsnosti iz engleskog jezika. A sveukupni izvrsni rezultati Bjelovarsko-bilogorsku županiju motivirali su na pokretanje još jednog centra. Riječ je o Centru izvrsnosti iz kemije, koji će s radom započeti već ove školske godine. Centar izvrsnosti iz kemije zahtijeva i neke preduvjete. To su laboratoriji, to su neke tehničke uvjeti. Sve ono što zapravo je potrebno da bi svaki centar imao, to je dakle mentore i učenike i uvjete prostorne. Novost je što će se od ove školske godine centri izvrsnosti održavati na više lokacija, ne samo u Bjelovarskoj gimnaziji. To znači da će se oni nastaviti na način da će jedan od centara ostati, a to je dakle iz matematike centar izvrsnosti, dok dva centra, a to je iz kemije i engleskog jezika, će biti u centru srednjih škola koji dakle omogućava uvjete za kemiju, ali onda i za druge centre izvrsnosti. Inače smo bolje opremljeni od drugih škola u smislu kemije i izvođenja nastave i vježbi zbog toga što obrazujemo takva zanimanja. Međutim, moja ideja kao strukovnog nastavnika je bila da od jednog velikog kabineta dobijemo dva manja, da dobijemo više zapravo dvije učionice, da možemo bolje organizirati nastavu. Dio tih sredstava za obnovu smo imali sami, a dio nam je dakle donirala županija. Očekuje se kako će centre izvrsnosti u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji pohađati oko 200 učenika, s kojima će raditi 30 mentora. Za rad centara izvrsnosti Bjelovarsko-bilogorska županija u proračunu za 2017. godinu osigurala je 700 000 kuna. Općina Križ, pored brige za povećanje komunalnog standarda na svom području, u skladu s mogućnostima, poneku investiciju nastoji ostvariti i za brojne sportske kolektive koji djeluju na području općine. Jedna od investicija koju je nedavno odradila općina Križ za svoje sportaše je postavljanje montažne sportske tribine na igralištu u Kriškom sportskom parku. Koje će poslužiti dakle svim onim gledateljima, navijačima koje dođu posjetiti nogometna takmičenja, odnosno utakmice. Moram napomenuti da ovdje na igralištu nogometnom u Križu sudjeluje i aktivno veliki broj sportaša, nekoliko stotina mogu slobodno reći, a evo pa onda ovo je nekakav logičan slijed nakon one rasvjete na pomoćnom igralištu 2013. godine. Uključujući pripremne radove, općina Križ za tribine je izdvojila 235 000 kuna. Procijenili smo da nam za ovakvu vrstu građevine ne treba građevinska dozvola, i u principu vi za taj novac koji platite dobijete jednu građevinu po sistemu ključ u ruke. Načelnik Magdić istaknuo je kako su reakcije na postavljanje tribine i više nego pozitivne, dodajući kako je to tek jedna faza ulaganja u sportski park. Ovdje djeluje dva nogometna kluba, djeluje i škola nogometa i mislim da je dovoljno dobar razlog i argument ako kažem da preko 200-300 što djece su odraslih nogometaša ili sportaša djeluje. Budući da su tribine montažne, po potrebi one se mogu demontirati i premjestiti na neku drugu lokaciju, istaknuo je načelnik Magdić. Novi Kutinski trg u petak prije podne bit će u znaku sporta i mladih. Školski sportski savez Kutine tog dana organizira brojna događanja za predškolarce i školarce, sve s ciljem promicanja djelovanja školskih sportskih klubova te bavljenja sportom kod djece. U Kutinskoj gradskoj upravi predstavljeno je događanje koje će biti održano u petak 29. rujna na Kutinskom Novom trgu, a sve u sklopu obilježavanja Europskog sportskog dana. Obuhvaća uličnu utrku, rolijadu, igre nadmetanja, prezentaciju rada sportskih klubova i to će se sve odvijati na gradskom trgu u vremenu od 8 do 14 sati. Europski školski sportski dan je organiziran ove godine u sklopu Europskog tjedna sporta, pa se tako i grad Kutina uključio ovom velikom aktivnosti. Kategorije su podijeljene na rolanje i na trčanje. Prvo ćemo odraditi trkačke kategorije, njih je 14 plus 4 kategorije rolanja. Sve ukupno očekujemo dolazak oko 500 djece i volonterstvo 30 osoba i još 100 koji će raditi na samim prezentacijama sportskih vještina na trgu. Ovo je idealna prilika da školski sportski klubovi zainteresiraju
motiviraju učenike za svoje aktivnosti. Inače, Školski sportski savez Kutine organizator je i svih školskih sportskih natjecanja koja će startati kroz mjesec dana. Znači, svih sportova, 9 sportova smo pokriveni. Jedino nismo imali natjecatelje u judu i plivanju. Organiziramo natjecanja za 5. i 6. razrede posebno, 7. i 8. posebno. U sklopu našeg natjecanja sudjeluje 7 škola, znači 4 kutinske škole, Banova Jaruga, Ludina i Popovača. Zamjenica gradonačelnika zahvalila je na trudu i volonterstvu koje se ulaže u organizaciju svih navedenih događanja. Prije svega u organizaciju tih natjecanja u školama koje se provode tokom godine, a isto tako i za organizaciju ovog velikog događaja, jer se time i grad Kutina uključio u obilježavanje Europskog tjedna sporta. Muzika Maksima 9, međunarodni je festival komorne glazbe koji se u 2009. godine održava u Zagrebačkom muzeju Mimara. Na koncerte poznatih glazbenika i ove godine do 29. rujna možete doći u Mimaru. Već nekoliko godina u Zagrebačkom muzeju Mimara održava se festival komorne glazbe, na kojemu nastupaju strani, a i domaći izvođači. Čarobne izvedbe publika će moći doživjeti kroz 3 dana festivala. Ovo je sada 9. festival po redu Međunarodnog festivala komorne glazbe, koji je svake godine pod visokim pokroviteljstvom predsjednika, odnosno sada predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović, kao i ruskog veleposlanstva. Na festivalu će nastupiti Maksimus Fedotov, koji je već poznat zagrebačkoj publici. Naš umjetnički voditelj je Maksim Fedotov, vrhunski ruski virtuoz, i na tu činjenicu smo jako ponosni i naravno velika je čast s njim svirati i sudjelovati na festivalima. A u zajedničkim snagama zapravo svake godine radimo program i dovodimo inozemne goste kao i naše hrvatske virtuoze i kompozitore, kao i najmlađe laureate hrvatske glazbenike. Program je bogat ponudom raznih izvedbi. Svake godine se trudimo napraviti što raznovrsniji program, vrlo interesantan za našu publiku, koja se kreće od baroka, klasike, romantične glazbe pa do moderne. I na naše veliko zadovoljstvo festival je popraćen svake godine sa sve više publike, ali i sa sve većim medijskim interesom. Bogat i atraktivan program zasigurno će privući još više posjetitelja. Ako volite glazbu, još stignete otići na festival komorne glazbe u Muzej Mimaru koji traje do 29. rujna. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.